Nalazimo se pred Akademijom likovnih umjetnosti u Širokom Brijegu. Danas su promovirani diplomanti i prvostupnici Akademije likovne umjetnosti u Širokom Brijegu. U zaista prekrasnom ambijentu, sve je bilo na zavidnoj razini. Mi smo ovdje ispred Akademije sa Borislavom Brzicom, prvostupnikom Akademije likovne umjetnosti u Širokom Brijegu, inače razvojačenim braniteljem HVO-a, koji je godište 1966. koji je upisao akademiju prije 4 godine i koji je danas dobio diplomu. Pa da ne dužimo, ja bih Borislava, našeg poznatog žena, upitao kakve su mu se emocije pomiješale u glavi ako malo odvrti film unatrag 4 godine. Prije svega zahvaljujem, ali što tiče strane emocija, meni su emocije da oni, ja što sam očekivao u životu, znači očekivao sam da će doći taj trenutak gdje ću se ja osjećati, gdje će moj san biti na neki način ostvaren, a to je san upisa u likovnoj akademiji i ona je započela dobro i evo sad ja sam danas dobio preddiplomski studij. I to je, ja sam dobro osjećan i pun sam energije i ljudi i okruženja oko mene je vrlo dobro. Tu su mi žena i prije svega i dvije djeca i prijatelji koji su došli podržati. Na kraju krajeva i škola gdje podržava, dosta sam da dobro tu vino i vrlo je bitno naglasiti cilj mog dolaska ovdje je naobrazovanje. Vrlo bi kad se obrazuje. Kad sam kaže obrazovanje, kažem da u onom kralstvu kojem ja iđem na to je kralstvo, da što više naučim i ovo je jedan kutak, jedno mjesto gdje ja to imam maksimalno iskoristiti, ovo više neću nikad imati. Radi se o slobodi, radi se o vremenu koje ja provodim ovdje. I gledam to dobro iskoristim i da to ima svoje pozitivne učinke na život moj, na život mojih prijatelja. Još jednom hoću iskoristiti situaciju da se zahvalim na podrške mojih prijatelja i na kraju krajeva ministarstvo branitelja koje me podržava na pitanju semestri i tako sve. Mislim da je prosto zadovoljan i mislim da ću nastaviti prvi put i da ćemo ići i dalje ovim koracima koji će biti u klasu, da je diplomiran i poslije ćemo vidjeti šta je tako. Hvala, oteli ste mi riječi iz usta. Mislim su vas pitati kom bi se posebno zahvalili, ali vidim da ste već to naveli. Kad smo već to pitanje apsolvirali, pitam vas, kako su vaša supruga i vaša djeca primili vaš upis na akademiju i jeste li imali od njih podršku svih ovih godina? U početku je to bilo čuđenje, no je to njima bilo je na neki način ružno reći i smiješno, ali su vidjeli da u meni vlada ozbiljnost i nisu vjerovali, nego nisu vjerovali da je to moguće. Da je to moguće u mojim godinama, da ću ja davati rezultate na tom području i da su sve se uvidjeli i da su vidjeli da sam ja taj. Oni su me sad počeli podržavati, oni puni kapacitetom i uzdani su. Trebalo je malo vremena da oni to bavili, da oni na neki način te shvatite i moje živnost u ovom području i ovom poslu kojim sam. Nakon ove diplome vi krupnim koracima gazite prema magistru likovnih umjetnosti. Ima li problema nekih u nastavku školovanja? Nema nekih problema, još je ostalo mjesec dana do prvog semestra. Do prvog semestra postao se vrlo zadovoljni i ja koristim maksimum stane mi i prosto taj u kojem se nalazi ovdje, ne vidim neke smetnje da bi to pravilo. Zato stvari to je dosta dobro i mislim da će to biti sve najbolje vrijeme. Hvala vam Borislave, a vaš uspjeh današnji je automatski uspjeh i udruge izgledačnih branitelja HVO-a županije Zapadne Česlovačke. Moramo pitati da smo vjerovali u tebe i to se danas obistinilo. Hvala vam na današnjem razvoju. Hvala i vama.